ciljem senzibiliziranja mladih za probleme osoba s invaliditetom i prihvaćanja različitosti, Udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra pripremila je predstavu Tko je Nataša, koja se dijelom prevodi i na romski jezik. Predstavu su pogledali i učenici područne škole Sigetec. Lovro, Ana i Marko prijatelji su koji se u svojoj ulici uvijek zajedno igraju. U njihovo susjedstvo doselila se Nataša, djevojčica u invalidskim kolicima. U početku nisu znali kako da joj pristupe i mislili su da u invalidskim kolicima neće moći sudjelovati u igri. Ali situacija se mijenja kada ih poveže Natašin pas Pepsi i djeca shvate da je Nataša baš poput njih, razigrana djevojčica željna druženja. Predstava Tko je Nataša temelji se na stvarnoj priči, a u predstavu su joj pretvorili članovi i volonteri Udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. Naša članica Nataša Friščić je nama često pričala kako je ona proživljavala svoje djetinjstvo kao dijete u kolicima, koja je morala, nažalost, u ono vrijeme ići u specijaliziranu ustanovu da bi se obrazovala i nakon svog obrazovanja, kad se vratila ponovo u svoju sredinu, upravo ovo što je bilo prikazano u predstavi je ona nama često govorila. Naravno, u životu je to bilo puno teže, mi smo to u tih nekih 15 minuta saželi. Život je puno okrutniji, puno teži, tako da smo mi zapravo tragom njezinih priča napisali priču. Nekih prijašnjih godina smo radili lutkama i kad idemo u vrtić tada radimo sa lutkama, a za ovaj stariji uzrast glume naši mali volonteri. Natašu je u scenskom prikazu utjelovila mlada volonterka Udruge Bolje sutra Larisa Šarac. Mi imamo u udruzi puno ljudi u kolicima i onda smo htjeli da djeci objasnimo kako je to biti u kolicima i da to isprobaju malo i da znaju pomagati dok vide takvog čovjeka. Kako se ti osjećaš kad si u kolici? Pa ok mi je, samo mi je malo teže doći na ulicu i sve to. Svoje glumačke uloge svi su mladi glumci ozbiljno shvatili i profesionalno odradili svoj posao. Njihov zadatak im je još draži kada se uzme u obzir jasna poruka koju predstava šalje. Poruka je da različitost ne mijenja osobu, da je osoba uvijek ista, makar bila u kolicima ili s poteškoćama u razvoju i tako. Glumce je za predstavu pripremila volonterka u Udruzi Bolje sutra, ujedno i pomoćnica u nastavi u osnovnoj školi Fran Koncelak Drnje, u čijem sastavu djeluje i područna škola Sigetec. Ja sam jako zadovoljna, djeca su prihvatila i tekst i samu glumu. Bilo nam je prvo neobično zato jer smo imali jednog glumca koji je gluh, pa smo morali se malo prilagoditi njemu i on nama, i malo je još bilo neobično što smo imali pripovjedača koji je pričao na romskome, pa smo trebali malo uskladiti vremenski sve, ali sve zajedno je odlična predstava. Školu u Sigecu polazi svega 57 učenika, od čega velik broj djece romske nacionalne manjine. Djeca su zapravo nasljednici naših i obrasca ponašanja i svega, pa je to zapravo i za njihovu budućnost. Nikad ne znate gdje će ih život odvesti, da li će se možda i oni u svojim životima susresti, pa je bolje da znaju kako se ponašati, kako pomoći nekome i slično. Kako bi potaknuli najmlađe Podravce i Prigorce za prihvaćanje različitosti, ova se aktivnost izvan institucionalnog odgoja i obrazovanja provodi u suradnji s udrugom Roma Korak po korak i predstava se dijelom prevodi i na romski bajaški jezik. Romski jezik se jednostavno nametnuo jer mi puno surađujemo sa udrugom Roma Korak po korak naše županije i sve više srećemo učenika romske nacionalnosti kada dođemo u školu i radimo puno sa udrugama izvan Hrvatske, i u Klagenfurtu smo prije 2 godine došli u jednu školu i vidjeli smo na 13 jezika natpise samo na toaletu. Dakle, logično je se nametnulo jedan jezik u Hrvatskoj da ne može biti napisan, da ne može govoriti odakle djeca dolaze. Ako se može u jednoj Austriji govoriti na 13 jezika od kud sve učenici dolaze, onda mislim da tu nema nikakvog govora da ne bi ovo bilo i na romski prevedeno. Pomogli su nam naravno naši suradnici i prijatelji iz spomenute udruge, i evo gdje god ima učenika romske nacionalnosti ide jedno dijete romske nacionalnosti, član njihove udruge, i prevodi predstavu na njihov jezik.
Nakon što su s velikim zanimanjem pogledali predstavu i iznijeli svoje dojmove, učenici iz Sigeca dobili su priliku sjesti u invalidska kolica i doživjeti način kretanja malene Nataše, ali i svih osoba u invalidskim kolicima. Naučili su i kako pristupiti, komunicirati i pomoći osobama s invaliditetom. Naučio sam kako se ponašati prema drugima, prema odraslima, prema onima koji su bolesni, nepokretljivi. Kako se treba odnositi prema osobama koje su u kolici? Lijepo, moramo im pomoći, kao sad, ne kao što se sad dogodilo, kao ne kao na cesti. Mi moramo kao pomoći, ne moramo ih odnesti jer oni sami ne mogu. Kao dok su veliki brežurki, mi moramo pomoći. Bilo je jako lijepo, zanimljivo, sve u svemu poučno. Naučili smo da treba pomagati nekome ko ne može sam, ko ne može prijeći preko ceste, tako. Kako pomoći osobi u kolici? Pa pitati ga prvo kamo treba ići, kakva mu pomoć treba, da li ga treba preko ceste povesti ili u školu, do doma. Možda ne može preko trave sam ili nešto. Ti je bila dobra predstava? Je. Što ti se dopalo? Dok su pričali na romski. A možeš nam reći, evo, probao si se voziti u kolicima, kak ti je bilo, kakav osjećaj? Lepo. Bilo teško? Nije. Možda misliti da se svaki dan tako? Tak. Bi onda bilo teško? Oni se ne sreću baš često sa situacijom da vide osobu s invaliditetom, pogotovo u ruralnim sredinama gdje je još uvijek nepristupačnost izuzetno velika. Evo, kao što je i mjesto Sigetec, nema ni nogostupa, nema ni pješačkih staza, nema nikakvih pravila po kojima bi se mogla kretati osoba koja ima teškoće u kretanju, a kamoli osoba u kolicima. I naravno da im je ovo zanimljivo jer oni to sve shvaćaju kroz igru, vidjeli ste njihovu reakciju. Međutim, kada ih srećemo kasnije, mi vidimo koliko traga i koliko oni to ozbiljno shvaćaju, jer kad malo porastu, više im to nije ovako na zabavan način, jer zapravo učenje i treba biti na zabavan način. Nismo imali namjeru da ih plašimo s ljudima koji su u kolicima, nego samo da ukažemo na različitost kretanja. Predstava je već nekoliko puta gostovala u školi u Đelekovcu, bili su i u Sokolovcu, a u planu su i škole u Goli i Ždali. Cilj je posjetiti male škole u ruralnim sredinama, udaljene od središta županije Koprivnice, gdje se djeca ipak češće susreću s osobama s invaliditetom.